Dobar dan! Da li ste primijetili da se stabla u urbanim sredinama sve češće djelomično ili u potpunosti suše? Da li ste primijetili da takvih stabala ima sve više i više? Da li ste primijetili da su stabla u urbanim sredinama u sve lošijem stanju? Da li ste primijetili sve brojnije suhe vrhove krošnje stabala, suhe grane i listove napadnute raznim štetnicima? To sve me jako zabrinjava. Ja sam Maks Udov, diplomirani inženjer šumarstva iz Zagreba, privatni poduzetnik koji se 30 godina uspješno bavi održavanjem i spašavanjem stabala. Ja sam ujedno izumitelj Herba Fertila koji dokazano spašava stabla. Ne znam da li znate za 400 godina staru Hajdukovu muru u Splitu, koja je kao ponos grada i kulturno dobro grada Splita bila skoro otpisana zbog stanja do kojeg ju je doveo čovjek. Bila je zabetonirana, spaljena i u vrlo lošem stanju sa slabom lisnom masom i slabim prirastom. 18 mjeseci nakon ugradnje Herba Fertila, tom 400 godina starom stablu krošnja je bila promjera 40 metara. Hajdukova murva danas je umjesto uklanjanja koje se u tom trenutku činilo jedinim rješenjem i dalje ponos Splita. Takvih primjera dakako imamo u različitim gradovima diljem Hrvatske, ali i izvan Hrvatske. No ovdje nije riječ samo o poznatim i jako starim stablima koja su na ponos svojim urbanim sredinama, već je riječ i o liječenju i novom vitalitetu zrelih stabala koja su nužno potrebna svakoj urbanoj sredini zbog svih općekorisnih funkcija. Problem je globalan. Suše nam se stabla po gradovima, odumiru zrela stabla. Dobro znamo da su za rast novih mladih stabala potrebne godine, a to si više ne možemo priuštiti. Pogotovo ne u trenutku kada su klimatske promjene prestale biti tema iz dokumentarnih filmova i postale naša realnost. Naša današnja tema, to jest održavanje urbanih stabala na javnim zelenim površinama, u najužoj je vezi i sa liječenjem stabala Herba Fertilom. Stoga bih vam ukratko želio opisati način na koji mi uspješno saniramo stabla Herba Fertilom. Do situacija koje ću vam opisati dolazi vrlo često u urbanim sredinama, kada se prilikom saniranja nogostupa, cesta, puteva i objekata ili gradnje istih dolazi do oštećenja stabala. Bilo da su stabla zabetonirana, zatrpana viškom materijala iz iskopa ili su im korijen i kora znatno oštećeni uslijed različitih utjecaja. Stabla se dakako počinju sušiti, te je svima jasno da treba nešto hitno poduzeti sa ciljem da se spasi stablo. Najčešći pokušaj vraćanja vitaliteta stablu je kroz orezivanje. Ono što se u našoj višegodišnjoj praksi pokazalo jest da se orezivati stablo u svakom slučaju moraju, no za puno brži oporavak i vraćanje potpunog vitaliteta stablu, prije orezivanja potrebno je ugraditi Herba Fertil. A reći ću vam i zašto. Svi znamo da stablo nakon orezivanja potjera nove izboje iz pričuvnih pupova, no to dodatno opterećuje već i tako slab korijen. Stoga je naša inovativna metodologija sanacije stabala sljedeća. Prvo, raščistimo sav eventualni višak zemlje ili drugih materijala kojima je zatrpan pridanak stabla do radijusa cirka 80 cm od kore debla. Nakon toga, u zoni korijena, ovisno o najpogodnijem mjestu, vršimo bušenje rupa motornim svrdlom fi 15 cm, a dubine cirka 30 cm. U njih se ugrađuju cilindrične vrećice Herba Fertila, tako da njihov jedan kraj ostane u nivou površine tla, to jest u kontaktu s atmosferom. Oko stabla potrebno je, ovisno o njegovoj starosti, prsnom promjeru debla i zdravstvenom stanju, 4 do 8 vrećica Herba Fertila. Kako djeluje Herba Fertil? Na mjestu ugradnje svake vrećice razvije se u periodu od 6 do 12 mjeseci loptasta nakupina mladog korijena težine 6 do 7 kg. Nju zovemo usta stabla.
Ovisno o tome da li je postavljeno 6 ili 8 vrećica herbafertila oko stabla, razvije se 24 do 48 kg novog mladog korijena. Te kuglaste nakupine zovemo usta stabla. Jasno je da sa tim novim mladim korijenjem stablo može pojačano primati hranjive tvari i vodu, te vraća snagu i vitalitet. Tek nakon toga, stablo koje je povratilo snagu treba proći kroz orezivanje kako bi njegov korijen imao snage othraniti bujnu novonastalu krošnju. Upravo iz tih razloga Hrvatska udruga za arborikulturu preporuča primjenu herbafertila u kombinaciji s orezivanjem krošnje. Uvjereni smo da zajedničkim naporima kroz primjenu herbafertila i ove metodologije održavanja i spašavanja odraslih stabala u urbanim sredinama na javnim površinama, hrvatsko urbano šumarstvo može postati ne samo primjer, već i lider visoko uspješnog održavanja i sanacija stabala u regiji, a i šire. Hvala na pažnji.